and naturally a warm welcome to Croatia. Naturally, we have lots of people from lots of different nations here with us today. The sun is shining, we're on the coast, it feels like summer, life is good, and it's about to get better over the next couple of days. Before we go any further, I would like to now introduce to you a man who basically, with his idea, has come right today with what we have here in Split. Put your hands together for Mr. Ivan Borazin. Dame i gospodo, dragi uzvanici, pozdravljam vas u ime organizatora Shift konferencije Powered by VIP. Ladies and gentlemen, dear guests, I would like to wish you welcome on behalf of the organizer of the Shift conference Powered by VIP. Iznad me je čast i zadovoljstvo pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske gospodina Ivo Josipovića. It is a great honor to wish a warm welcome to the President of the Republic of Croatia, Mr. Ivo Josipović. Posebno bi zadovoljstvo mi pozdraviti i predstavnike Vlade Republike Hrvatske, odnosno zamjenicu ministra poduzetništva i obrta, gospođu Zdenku Lončar. It is also a great pleasure to wish welcome to the Deputy Minister of the Ministry of Entrepreneurship and Crafts, Ms. Zdenka Lončar. Posebno bih pozdravio i zahvalio na podršci Splitsko-dalmatinskom županu gospodinu Zlatko Ževrnji, generalnom pokrovitelju Shift konferencije, koji je prepoznao značaj razvoja informatičkog poduzetništva u našoj županiji. A special thank you to the County Prefect of Split Dalmatia County, Mr. Zlatko, who has recognized the importance of this conference and supported it. Pozdravljam i gradonačelnika grada Splita, Ivu Baltazara, te mu zahvaljujem na svoju pokroviteljstvo i pomaga u realizaciji ovog događaja. I also wish to welcome Mr. Ivo Baltazar, the mayor of Split, who has also recognized the importance of this conference and helped us organize it. Zahvaljujem svim sponsorima, posebno VIPnetu, International Medical Corps, Splitskoj banci, Veleposlanstvu Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj, Microsoftu, sveučilištu i ostalim koji su podržali organizaciju Shift konferencije. I also wish to thank all of our sponsors, Microsoft, universities, Splitska banka, everyone who has supported the organization of this conference. Tako da sada bih pozvao govornike redom gradonačelnika grada Splita Ivu Baltazara, župana Zlatku Ževrnju, gospođu Zdenku Lončar, te na kraju predsjednika Republike Ivu Josipović. Now I would like to welcome our speakers today. First of all, Mr. Mayor of Split, Mr. Ivo Baltazar, then the County Prefect, Mr. Zlatko Ževrnja, Ms. Zdenka Lončar, and finally the President of Republic of Croatia. Dan. Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodin Josipović, poštovana zamjenice ministra, kolega župane, dragi organizatori, gospodin Borazin i svi ovdje dragi gosti, uzvanici, posjetitelji i turisti, naravno. Izuzetna mi je čast biti dijelom ove konferencije koja zrači mladenačkim entuzijazmom, kreativnošću, idejama i napretkom. Ovom manifestacijom naš grad Split je ucrtan definitivno na globalnoj karti informacijskih tehnologija i na to svi možemo biti izuzetno ponosni, a posebno vi organizatori. Dear Mr. President, Ms. Deputy Minister, my colleague from the county, Mr. County Prefect, and the organizer, Mr. Borazin, thank you for inviting us and organizing this conference, which exudes youthful enthusiasm and has definitely charted Split as one of the destinations for the development of information technologies.
Dakle, konferencija Shift pokazuje da grad Split uz podršku Splitskog sveučilišta može biti nositelj promjena i pozitivnih trendova u našoj zemlji. The Shift Conference, organized with the assistance of the University of Split, demonstrates that the city of Split can definitely be one of the carriers, one of the initiators of positive changes. Jer događaji poput ovog danas daju jednu dodatnu gospodarsku vrijednost našem gradu. Events such as this one give an additional economic value to our city. Naime, veliki broj stranih gostiju koje donose ovakve manifestacije pozitivno utječe na sve oblike gospodarstva u gradu Splita, osobito na granu turizma. A large number of tourists and guests who arrive due to conferences such as this one raise the economic value and tourism of our city. Jer naš turizam doživljava jedan novi život, jednu novu mladost, tako bih rekao, u Splitu. A to najznačajno je da se pune svi hoteli, ugostiteljski objekti i sve ostalo što ukupno utiče na naš, na gospodarstvo našeg grada, osobito u ovoj sferi poslovnog i kongresnog turizma. Our city is experiencing a new youth and events such as this help further develop the hotelier sector and the private accommodation sector, which all together raises the economy of our city, especially in the modern economy. Dakle, na kraju, dragi organizatori, kako i sam naziv ove konferencije, Shift u prijevodu znači, sad ne znam ga učite prevesti, mijenjanje, ili možda bolje rečeno pomak. Ne sumnjam kako će vaš trud uistinu stvoriti jedan bitan pomak na bolje u našem gradu i našoj državi. Dear organizers, as the name of this conference says, Shift, I hope that this conference will represent a major shift towards better for our future. So dear organizers and dear guests, tourists, everybody, enjoy in our city and have a nice and fulfill your aims and your goals for this conference. Thank you very much. Dame i gospodo, poštovani gospodine predsjedniče Josipović, poštovani gradonačelniče, uvaženi gosti i sudionici ovog za Split i Splitsko-dalmatinsku županiju tako značajnog skupa. Pozdravljam vas u svoje osobno ime, u ime Splitsko-dalmatinske županije kao glavnog pokrovitelja. Ladies and gentlemen, esteemed Mr. President Josipović, esteemed Mr. Mayor, our dear guests and members, participants of this conference, which is very significant for Split and Split-Dalmatia County, I wish you a warm welcome on my own behalf and on behalf of the county as the main sponsor of this event. Okupili smo se danas ovdje kako bismo zajednički tražili bolje kanale sporazumijevanja i razumijevanja državnih institucija s vama iz malih i srednjih poduzeća koji radite u području IT tehnologije. We are here today in order to seek together better channels of communication and understanding between the state institutions and you who represent the small and medium-sized enterprises who work in the area of IT technologies. Raduje me činjenica da u našoj županiji, prema podacima za 2013. godinu, u informacijsko-komunikacijskim djelatnostima postoji ukupno 322 tvrtke s 1680 zaposlenih, 228 tvrtki u obrtu, s više od 500 zaposlenih u toj djelatnosti. Vidimo potencijal za napredak i jačanje ovog sektora. I'm delighted in the fact that within our county, according to the data from 2013, the activities related to information communication sector, there are 322 companies with 1,680 employees. And with 228 small enterprises with over 500 employees in the sector, which definitely shows a great potential for the further strengthening of this sector. Zato smo se i odlučili za pokroviteljstvo ove konferencije u kojoj vidimo prigodu za povezivanje znanosti i gospodarstva, mjesto na kojem će mladi poduzetnici
moći razumijeti poduzetničke ideje usmjerene na razvoj inovacijsko-tehnoloških proizvoda, sukladno vlastitim strateškim i razvojnim dokumentima. Splitsko-dalmatinska županija kroz različite programe potiče primjenu novih tehnologija u industriji, jačajući tako održivost, konkurentnost i kompetentnost našeg gospodarstva. This is the reason why we decided to sponsor this conference, which we see as an opportunity for making links between the science and economy. It is a place where young entrepreneurs can exchange their business ideas focused on the development of innovative and technological products. In accordance with our own strategic and development documents, the Split Dalmatia County, through its various programs, encourages the application of new technologies in industry, thus strengthening sustainability, competitiveness and competency of our economy. Planirali smo i u strategiji razvoja Splitsko-dalmatinske županije sufinanciranje razvojno-istraživačkih projekata, sufinanciranje pripreme i rada na razvojnim projektima kroz EU fondove, kao i sufinanciranje inovacija. Također, kroz programe cjeloživotnog obrazovanja sufinanciramo poticanje i osnivanje potpornih institucija, poduzetničkih inkubatora i poduzetničkih centara. Sufinanciramo međunarodne konferencije i stručne skupove s temom razvoja suvremenih tehnologija. The development strategy of Split Dalmatia County envisages co-funding of research and development projects, co-funding of preparation and activities related to the development projects through EU funds, as well as co-funding of innovations. Also, through our lifelong learning programs, we co-finance, support, and establish support institutions, business incubators, and entrepreneurship centers, as well as co-funding international conferences and symposia with the topic of the development of modern technologies. Osluškujemo trendove u svijetu poduzetništva i želja nam je to prije uključiti u moderne tijekove, stoga smo ovdje s vama da još bolje razumijemo kako županija može odgovoriti što brže na moderne izazove u brzo mijenjajućem svijetu, a pogotovo u jednoj od najpropulzivnijih poduzetničkih grana danas, a to je IT sektor. Županija je prepoznala IT sektor kao područje na kojem se najprije mogu ostvariti izvozni rezultati, a za što su najbolje dokaz upravo tvrtke nastale iz startup projekata. We are keeping a close ear with the trends in the entrepreneurship world, and it is our desire to become involved as soon as possible in the modern trends, which is the reason why we are here today with you, to better understand how the county can respond to the modern challenges in a quick changing world, especially in one of the most propulsive entrepreneurship spheres of today, which is the IT sector. The county has recognized the IT sector as an area where the exporting results can be achieved very quickly, which the companies developed from startup projects serve as testimony. Vi koji ste uspjeli, jednog dana ste također bili na početku. Danas vaši savjeti vrijede zlata početnicima koji se odluče krenuti vašim putem. Mi u Županiji posvećeni smo stvaranju uvjeta za razvoj poduzetništva i poduzetničkih ideja i stoga smo otvoreni za sve nove vidove razvoja poduzetništva. Želja nam je usvajati dobru praksu iz svijeta i primijeniti je što je prije moguće u našim uvjetima. Those of you who are successful were once at the beginning, and your advice is precious to those who are at the beginning and want to follow in your footsteps. We in the county are devoted to the creation of conditions for the development of entrepreneurship and entrepreneurial ideas and are therefore open for all new ways of developing entrepreneurship. It is our desire to learn from good practices from abroad and to apply it as soon as possible within our context. Želim vam uspješan rad, plodnu razmjenu iskustava i ugodan boravak u gradu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Sretno, vidimo se na kraju ove stručne konferencije. Hvala. I wish you successful work, a fruitful exchange of experiences and a pleasant stay in the city of Split and Split-Dalmatia County, and I hope to see you along these three days.
Poštovani predsjedniče Republike, poštovani župane, gradonačelniče, uzvanici, dragi poduzetnici, budući poduzetnici, studenti, jako mi je drago vas danas ovdje vidjeti u Splitu. Veliki pozdrav ispred Ministarstva poduzetništva i obrta koji dugi niz godina prepoznaje mogućnosti i prosperitet koji nam donosi IT sektor, posebno jedna niša vas mladih koji idu naprijed u startup sektoru. Vrlo kratko i vrlo konkretno. Ministarstvo poduzetništva i obrta u 2013. godini samo za inovacije po raznim segmentima je dalo 17,5 miliona kuna upravo za projekte koji su vaši projekti. Konkretan primjer ću reći, samo jedna od tih mjera od 17,5 miliona je bila prošle godine mjera B2 za inovacije. Odabrali smo 11 od vrlo kvalitetnih 38 projekata. U tih 11 projekata otišlo je 4 miliona kuna. Ti poduzetnici su se obvezali da će u razdoblju od godinu dana zaposliti 23 nova radna mjesta, otvoriti 23 nova radna mjesta, otvorili su ih 39, imaju overperformance. Ti mladi poduzetnici i njihovi projekti prema sadašnjim pokazateljima koji su u ovom trenutku još uvijek neslužbeni i prema projektima su povećali njihov profit, ukupno tih 11 kompanija prosječno za 180%. Slijedom takvih rezultata, slijedom aktivnog praćenja trendova i na svjetskoj europskoj razini, Republika Hrvatska želi postati regionalni lider. Slijedom toga, za 2014. godinu smo za inovacije upravo poduplali i povećali još naš budžet. Upravo je u tijeku evaluacija projekata koji idu baš iz segmenta startupa i inovacija. Ove godine smo i po prvi puta ostvarili mogućnost da se javu i fizička lica, znači ne mora biti osnovan gospodarski subjekt. Imamo preko 100 zahtjeva, gotovo 3 puta više nego prošle godine i nadamo se da ćemo kroz nekih 60 dana najkasnije imati i svečanu promociju tih projekata, takozvani i javni pitching, i onda ćemo ići naprijed sa tim projektima. Ministarstvo poduzetništva i obrta je prvo od ministarstava koje je spojilo svoje dvije agencije. HAMAG Invest, koji je više pratio dio za financije, i BICRO, koji je bio specijaliziran za inovacije. Mrđanjem, spajanjem tih dviju agencija dobili smo vrlo jaku agenciju sa kompetentnim ljudima koji će pratiti vaše projekte od faze ideja do same komercijalizacije. Ministarstvo poduzetništva i obrta vrlo aktivno prati što se dešava, organiziramo i suportiramo sva događanja na temu start-upa. Bili smo i u Dubrovniku, i u Zagrebu, i u Splitu, bili smo u Rijeci, danas smo ponovo ovdje u Splitu i sljedeći tjedan ćemo biti na Hvaru. Želimo poslati snažnu poruku da smo ovdje za vas. Mlade ljude, nadam se da su neki od vas i ovdje, u proteklih 18 mjeseci smo ciljano i planski poslali i u Kuala Lumpur, i u London, i u Moskvu. Evo danas, možda već danas ili ovaj vikend, ćemo odabrati neke od vas koje ćemo poslati u Seul na događanja na svjetskoj razini za startupove, jer želimo Hrvatsku kao regionalnog lidera postaviti na karti svijeta. Želimo promovirati vas kao nešto dobro i najbolje što Hrvatska ima i želimo poslati poruku da smo ovdje za vas. Želim vam puno uspjeha u radu, neka najbolje ideje nađu svoj put do komercijalizacije, a Ministarstvo poduzetništva i obrta ovdje da vas podupre. Hvala vam lijepa. Hvala svima i sad bih htio predstaviti predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Ivo Josipovića. Poštovani gospodine župane, gospodine gradonačelniče, dragi gosti, prijatelji, čast mi što sam ovdje s vama jer ova konferencija govori o jednoj drugčijoj Hrvatskoj od one o kojoj često govorimo. Moj govor je tu, podijeljen je na engleskom, preveden na engleskom, a ja vam volim malo
reći i nešto što ne piše na papiru, nešto što nisam pripremio i nešto što za što sam dobio inspiraciju upravo gore gledajući vas sa balkona. So, ladies and gentlemen, dear guests, my speech is delivered in written, but I would like to say even few more words inspired by the view from upstairs looking to these young ladies and gentlemen. Dakle, gledao sam vas odozgora i vidio sam svi drže ove ekrane sjajne, neke veći, neki manji. Dole dvoje, troje radi selfije. A zbroj godina vas u prvim redovima je sigurno puno manji od one gore što smo mi samo u ove dvije, tri lože gore. Ladies and gentlemen, I was watching from upstairs and I saw many shining screens. Some couples were making selfies. And the number of ages of 3-4 rows is lower than just one or two seats upstairs. I'll continue in Croatian. They have, foreigners, our friends, have the most important things in written, so I'll continue in Croatian. Što sam želio time reći? Želio sam reći da ste vi ovdje generacija koja budi nadu da Hrvatska može biti drukčija nego što je. Drukčija zbog toga jer danas poslovni mentalitet koji imamo kod nas nije dobar. Nije dobar iz razloga što postoji sumnja, neka rezerva prema poduzetništvu, što nema puno prilike i poticaja za mlade ljude da skrenu tu avanturu koja se zove biznis. Zato mi je drago evo da ste vi ovdje, da ste se odlučili krenuti u te nemirne vode i to baš u ICT sektoru. Hrvatska je tu u ICT sektoru bolja nego što je u mnogim drugim područjima i to mi je zaista drago jer je to budućnost. Naravno, ući u tu avanturu biznisa znači biti spreman i na uspjeh, ali i na mogući neuspjeh, na rizik. I taj novi mentalitet koji vidim u kojemu ambicija mladih ljudi nije naći posao u državnoj administraciji, imati plaćicu i raditi do mirovine je nešto novo kod nas. I zato mi je evo posebno drago da sam ovdje s vama. Kreativnost, ideje koje razvijate negdje u svom dnevnom boravku, garaži ili gdje već, zapravo su nove ideje i potreban jedan fleksibilni okvir za to i potrebno je malo početnog povjerenja. Globalnu scenu ponajprije pokreću inovativna rješenja i upravo zato, evo, vaša inovativnost, vaša želja da vodite posao na jedan za nas ovdje neortodoksan način, znači jako puno. Naravno, nema biznisa bez početnog kapitala. Možda nije potrebna velika infrastruktura, ali podrška poput kvalitetnog interneta, opreme, određene fleksibilnosti u zakonodavstvu svakako treba. Startup je zaista početak, a početak treba podršku. Da li ćete uspjeti, ne zna nitko, ne znate ni vi, upuštate se, kažem još jednom, u avanturu, a vaš uspjeh je i uspjeh društva, uspjeh sviju nas. Vi ćete biti možda jednog dana bogati i to je dobro, iako, znate, kod nas ima jedan mentalitet koji ljude koji su uspjeli baš ne mazi i na to morate biti spremni, ali plaćat ćete poreze, plaćat ćete PDV, plaćat ćete, ja se nadam, razumne poreze, jer porezi koji su pretjerani nisu dobri ni za biznis, ni za društvo. Nadam se da ćete društveno odgovorno poslovati, da ćete, ako budete direktori, šefovi, vlasnici, svoje radnike, zaposlenike, kolege koji s vama rade tretirati onako kako to treba, kako je primjereno. A nadam se da vam država za uzvrat može uzvratiti jednom fleksibilnošću i nadam se da će razumjeti da za početak onaj u garaži ili gdje već nije nužno da ispunite stotine raznih uvjeta,
da imate ovakav ili onakav protupožarni aparat, da stolice stoje raspoređene na ovu ili na onu stranu. Prema tome, očekujem da će država malo po malo promijeniti taj zakonodavni okvir koji često nije poticajan ni za koga. Trebamo učiniti jedan ozbiljni zaokret, imamo primjere uspješnih start-upova, ponosni smo na to. Ovdje u Splitu sam posjetio neke mlade ljude, neću nikoga reklamirati, zato ih neću imenom spomenuti, dakle, koji su napravili posao, pa praktično ovdje iz svoje garaže sa referencama i uspjehom i u Americi. Pitanje je da li je taj uspjeh ostvaren radi nas, kad kažem nas, mislim na državu, ili usprkos nas. Čini mi se da je ovo drugo puno točnija konstatacija. Moramo biti otvoreni novim idejama, moramo biti fleksibilni. Drago mi je da je gospodin župan i gospodin gradonačelnik su obećali podršku, financiranje start-upova, ovakvih konferencija i projekata. I apsolutno moramo učiniti sve da ne bude jedino što je dobro mogućnost da registrirate tvrtku za 10 kuna. To je tek početak. Sistem, državni sistem nadzora moramo učiniti poticajnim, moramo učiniti da je podrška, a ne netko ko vam stalno stavlja prepreke. Potrebno je da, ako ima pogrešaka, da se ide upozorenjima, ne destrukcijom. I iznimno je važno, dakle, da sve procedure, svi postupci budu transparentni i jednostavni. Ne znam jeste li gledali crtić Asterix i 12 zadataka. Ako niste, svakako pogledajte. Riječ je o tome što je Cezar Galima postavlja tih 12 zadataka. Ako ih ispune, poštedit će ih. Ako ih ne ispune, onda će ih uništiti. I tu se Asterix susretao sa raznim preprekama, čudovištima, duhovima, krokodilima, ne znam kim svim. A najteži zadatak mu je bio dobiti dozvolu Atris 2. I na to me umalo izgubio. Gospodine gradonačelniče, nadam se da kod vas ta dozvola i gospodine župane puno jednostavnija za dobiti nego što je bila kod Asterixa, ali svi skupa nismo dovoljno dobri. Moramo razumjeti da je biznis, da je posao, partnerski odnos vas koji počinjete i države. Država, pri tome mislim na sve nivoe države, mora odlučivati brzo i bez straha o odlučivanju. Danas je strah o odlučivanju prilično zamjetan kod nas i paralizira mnoge djelatnosti. Za sve naše službenike koji velika većina radi vrijedno i korektno svoj posao, moram reći, ne bojte se odlučivanja, nemojte se, da tako kažem slikovito, skrivati iza urudžbenog broja i što je god više, odmaknite od sebe odlučivanje, ali ne tako da se ne odlučuje, nego tako da poslovanje bude internetizirano, da se što više stvari čini elektronskim putem i da neke nepotrebne forme, poput moraš donijeti papir sam na šalter, zato jer je potrebno zalijepiti biljeg, dakle, da to riješimo. Moguće je plaćanje takse riješiti na način koji ne opterećuje stranke. Evo, bio sam svojevremeno obećao da ću svako malo izlaziti s prijedlozima za olakšavanje poslovanja ili za poboljšanje poslovne klime. I danas, istina ne na pres konferenciji, kako sam to obećao, nego evo pred vama, iznosim neke od ideja, one nisu sistematizirane posebno, naprosto su možda neka inspiracija za one koji u ovoj zemlji donose zakon i vode politiku, mislim, gospodarsku politiku, mislim na vladu i na sabor. Bilo bi važno da imamo, krećemo od vrlo bazične stvari, jedan portal, jedan startup for dummies, koji bi mogao biti na kraju krajeva neki hotspot ili nešto gdje bi svi brzo i jednostavno mogli shvatiti, razumjeti što sve treba za pokretanje biznisa, a isto tako i klikom miševa riješiti što više
problema ili odluka koje su potrebne za to. Trebalo bi unificirati obrasce od osnivanja tvrtke do svih obrazaca za zaposlene, porezno i poreze i slično, i da budu na tom portalu sa mogućnošću da se online ispune svi obrasci, da budu tu primjeri koji vam pomažu i da se što više skrati taj put administriranja. Upravne pristojbe bi moralo biti moguće platiti elektronski, ne samo biljegom, a isto tako trebalo bi odustati od traženja bilo kakvih dokumenata koje državna uprava ima raspoloživa u okviru svog sustava elektronskim putem. Tu mislim na potvrde o državljanstvu, potvrde o boravku ili o čemu sve ne. Konstitutivni element stvaranja tvrtke je onaj u trgovačkom sudu, registracija u trgovačkom sudu. Čujem da se rok osnivanja tvrtki skratio negdje na 7, 10 ili 15 dana, negdje možda i malo dulje. Trebalo bi razmisliti da li taj postupak može biti još brži, da li zaista treba biti registracija, a ne cijeli postupak, i koji bi elementi bili potrebni da bi se možda izbjegle neke prevarne aktivnosti, kakve smo, nažalost, iskusili tamo negdje 90. godina. Preregulirani smo, nalazimo se na 139. mjestu od 144 države koje su promatrane, i svaki poduzetnik mora proći kroz šumu propisa i pritome nije siguran da će ostvariti željeni rezultat. Isto tako, različitost tumačenja propisa je nešto što je problem. Još je veći problem kada neki, pa evo često to bude vezano i za poreze, jasno ili prilično jasno slovo zakona koje kaže A, istumače u nekim neobjavljenim i neobvezujućim uputama ili mišljenjima kao B. I to je nešto što se nikako ne bi smjelo događati. Ako idu upute, a moraju biti, primjerice Ministarstva financija ili Ministarstva gospodarstva, one moraju biti javno objavljene i moraju biti obvezujuće. Nedopustivo je da se danas da jedno mišljenje, sutra drugo i drugčije, i da postoji pravna nesigurnost. Naravno, jedan od ključnih problema je financiranje. Kod nas, evo, ima problema i sa pokretanjem tvrtki, jer banke nemaju interesa za ulazak u kapitala ili davanje kredita onim firmama koje su na početku i čiji je uspjeh neizvjestan. Različite tvrtke su imale različite probleme, a takozvani rizični kapital može biti koristan. To nije kapital od pranja novca, kao što bi neki mogli pomisliti. To je to je kapital koji obično ide s većim rizikom i spreman je i pomoći u upravljanju tvrtkom. I zato su i ovakve konferencije poticaj investitorima i kapitalu da se orijentiraju na start-upove. I naravno, edukacija je nešto što je iznimno važno. Mislim da edukaciju treba jačati, proširiti, da treba razmišljati i o ozbiljnim promjenama u našem službenom obrazovnom sustavu, a naravno i u specijaliziranom obrazovanju, kako je ono koje treba vama da počnete posao. Za vas koji ste ovdje, ovaj dan može biti početak ostvarenja velikog sna, lijepog sna. Neki od vas će zaintrigirati investitore, neki od vas će dobiti grantove, dobit će podršku i ući će u svijet biznisa na velika vrata. Međutim, oni od vas koji ne uspiju u tome, manji dio uspije dobiti takav jedan poticaj, nema razloga da odustane, nema razloga da misli kako za njega nije biznis. Neka vam i uspjeh i neuspjeh bude pouka i poticaj. Još jednom kažem, gledajući vas ovdje, gledajući mlade ljude koji su tu da uspiju, koji imaju tu strast koju možda neke starije generacije i nemaju na taj način artikulirane,
Vjerujem da Hrvatska može bolje nego što to sada čini. Hrvatsko gospodarstvo mora pretrpjeti ozbiljne promjene, naša filozofija vezana za gospodarsku aktivnost mora biti bitno drukčija nego što je to sada. Siguran sam, evo, kad se opet popnem gore ili kad budem gledao sa gore iz loža, ne samo danas, nego i sutra, vidjet ću sve više ovih ekrana koji svijetle. Sve više selfija će se raditi. Sve više poruka će ići za vrijeme naših govora, sastanaka. I što to govori? To govori da se kreira jedna nova kultura. I toga moramo biti svjesni. Naša kultura se mijenja, tehnologija tome snažno doprinosi, vanjska manifestacija toga su, evo, ti naši svjetleći ekrani, ali mijenja se i način mišljenja. Drago mi je da ste uskočili u taj vlak promjena i želim vam puno uspjeha. Hvala vam lijepo. Hvala, gospodine predsjedniče. Thank you, Mr. President. So now we will be switching back to English, to our official part of the program. But first, one slight change. We will, Mike Butcher is waiting backstage, but I told him that he has to wait a little bit. We will cut for a coffee till 11:15, and then everything will, then after that, continue as normal schedule. So thank you, see you in the foyer.